Ne, no, daleći Ša izjavi da poznaje neke nove učesnike Realitija dok je sa drugima još uvijek nije upoznao. Našelio se kako je na prozoru gdje su ga novinari snimili i zaspao čekajući i misleći da je kod kuće. Ivanović je dodala da ga pažljivo čuva dok spava, ipak Ša smatra da se vrati u kući u ulazku u Nenad Aleksi postaje sve prepoznatljiviji kao reality veteran s obzirom to da je učestvo u nekoliko sezona, a svako je na svoj način obeležio. Prošlogodišnje sezone elita ostale zapamćena po njegovoj turbulentne vezi sa Mijonom Jovanović, koja je izazvala podeljena mišljenja publike, dok su i podržavali njihov odnos, Drugi su bili skeptični. Sada se Ša ponovo vraća u realiti sa Mionom, a pri koju elitu razgovaraju se novinarima na licu mesta. Pare je bio vidno sreće, na Ša nije skidao osmska lica, ističući da mu je Šimanovci poput drugog doma, te da se sa Mionom osjeća kao da se vraćaju kući.